Ubrzo će s ovog mula ovaj brod početi prevoziti goste u Dubrovačku oazu mira. Mjesto za odmoriti dušu svake godine oduševi svojom ljepotom i spokojem. Niti ova godina neće biti iznimka. Mi otvaramo u subotu 25.3. ako vrijeme bude naravno ok, a trebalo bi. Karte, ove građanske pokazne i razne druge ove višekratne počinjemo prodavati od utorka 21. No, ima i novosti. Dostupnost karata je od ove godine podignuta na višu razinu. I to na novom prodajnom mjestu. Više se karte prodavaju u našim uredima koji su zato neprimjereni, nego u Luži. Znači, pozivamo sve zainteresirane, naravno kojih, ja se nadam, neće nedostajati, da od utorka 21. počnu dolaziti u Lužu po svoje karte, a od 25. onako po navici provoditi proljeće na Lokrum. A na Lokrum pobjeć od grada vole svi i svi o Lokrumu imaju svoje mišljenje. Da pače, lijepo je na Lokrum, tu sam u gradu rođena, cijeli život sam se kupala i ovdje živjela. Dakle, to je jako lijepo i potrebno je. A sad da bi trebalo bi više, ja mislim svako pola sata, da baš nije ono, da nije dovoljno. Zadnje vrijeme ne idem baš često, ali Lokrum u sezoni zna biti po meni prenatrpana. Sve što je prenatrpano, čega je god previše, to nije u redu, tako bih rekao. I inače, Lokrum je kao Lokrum lijep uvijek bio i još je uvijek dobar, a sad kako će biti u budućnosti, što ja znam. Pa Lokrum i Dubrovnik su se uvijek paralelno u povijesti pratili. I Lokrum je imao iz groznih ideja, 38. i tako za nešto čit. Naravno da treba, jer viđati Dubrovnika, ne viđati Lokrum je katastrofa. Najprije, evo, moja familija zaista ide na Lokrum često, supruga s djecom. Ja nešto manje, malo ljeti intenzivnije se uvečer sviram, što znam, pa popodne malo možda i odspavam, ali nebitno, ja ponekad idem s djecom. Lokrum je, što se moje familije tiče, jako bitno mjesto za ljetni dnevni boravak. Kupanje, djeca ga obožavaju i nastojimo ih pustiti što je više moguće. Poć na Lokrum je isto jedna veoma pozitivna stvar, pogotovo ljeti naravno, ali isto zbog opsega posla, jer inače se bavim glazbom, nekad ne stignem poć, ali moja supruga i djeca isto idu. Mislim da je povezanost do Lokruma isto veoma, kako bih rekao, znači redovna. I za sada ne bi ništa mijenjao što se tiče dodatnih nekih linija. Sudeći po svemu, ne treba ni sumnjati da će i ova sezona biti iznimno uspješna za Lokrum.